jer ako vi u prvih 9 mjeseci imate skoro 100 milijuna eura dobiti prije kamata, poreza i amortizacije, vi ne propadate, vi ne ostvarujete onu razinu profitabilnosti koja je bila prije krize, što je logično. Svi u ovoj krizi moraju snositi dio tereta. Nitko od nas ne ograničava cijene vladi zato što smo mi sretni s tim, nego zato što je takva situacija. Uprava Petrola je prezentirala zaključke njihove skupštine koja je bila jučer, gdje oni od nas traže povećavanje trgovačkih marži, traže također da se ukine regulacija cijena i najavili su zatvaranje pumpi danas od 12 do 1 i govore o tome da će, ako ne dođe do nekog rješenja koje su oni zamislili, da će oni podnijeti tužbu protiv Republike Hrvatske. Petrol govori o tome da ne mogu poslovati, da su u teškim problemima i slično, a možete vidjeti komunikaciju koju su oni imali u hrvatskim medijima, da u prvih 9 mjeseci ove godine da su ostvarili skoro 100 milijuna eura dobiti prije kamata, poreza i amortizacije, što jasno sugerira da oni nisu u nikakvim strašnim problemima. Također, kada se gleda što je Petrol radio na hrvatskom tržištu, potrebno je istaknuti da su oni u 2021. godini preuzeli produkt sa 191 milijun eura, tada su bile druge marže. Imali su tu jednu veliku investiciju i sada su u situaciji da se to više ne vraća onim ritmom i tempom kako su oni to zamislili. Prema tome, mi nećemo dopustiti nikome, pa ni Petrolu, da duboko gura ruku u džep naših sugrađana u vremenima ove teške krize.